Već 9 godina Rotary klub Slavonski Brod provodi akciju Izvrsnost je in. To je akcija nagrađivanja, dakle, svih studenata, odnosno učenika koji pošalju dokumentaciju, a od njih se očekuje upravo ono što naziv akcije govori, a to je izvrsnost. Ove godine u akciju su se uključili mladi članovi Rotarat kluba. Akcija Izvrsnost in je od iznimne važnosti za naš klub, prvenstveno jer su neki naši članovi kroz prošlogodišnje natječaje i sami u stvari nagrađivani u kategoriji izvrsnosti i stoga upravo motivirani tom činjenicom da naš klub promovira izvrsnost i da su i sami, dakle, bili nagrađivani, odlučili smo se ove godine pod sloganom "I nagrađeni nagrađuju" osigurati financiranje jedne stipendije u vrijednosti od 2500 kuna u kategoriji najbolji učenik ili student za rezultate postignute u izvannastavnim aktivnostima. Ovogodišnji fond nagrada je 20.000 kuna. Sva dokumentacija treba biti dostavljena ili poštom na adresu Ante Starčevića 2 u Slavonskom Brodu, Hotel Savus, ili biti predana na recepciji hotela, tako da bi tročlana komisija koja će do 27.11. najkasnije kada je rok za primopredaju svih dokumenata i materijala napraviti jedno vijećanje, pregled i uvid u svu dokumentaciju i na temelju toga donijeti odluku tko će biti dobitnici ovih vrijednih nagrada. Rok za prijavu je kraj studenog. U iznosu tom će biti podijeljen kroz 8 nagrada i to će 4 nagrade biti za najboljeg studenta u iznosu po 3000 kuna, 3 nagrade za najboljeg učenika srednje škole u iznosu od 2000 kuna i jedna nagrada za najboljeg učenika ili studenta za rezultate u izvannastavnim aktivnostima u iznosu od 2500 kuna. Svečana dodjela nagrada je 27. prosinca na tradicionalnom novogodišnjem koncertu. Koncert Matija Dedić i Zoran Predin. Matiju Dedića možda nije uopće posebno potrebno predstavljati, on je našoj i hrvatskoj, ali i brodskoj publici dobro poznat. Zoran Predin je slovenski kantautor, bivši frontman grupe Lačni Franc. Sa svojim osebujnim glasom, dakako anegdotama i nadamo se vrlo ugodnom atmosferom da će iznenaditi i oduševiti brodsku publiku. Sama nagrada za neke dobitnike je bio početak razvoja rotarijanskog duha. Zahvaljujući našim rotarijancima koji su upravo iz baze ljudi koji su se tijekom godina što prijavljivali, što bili nagrađeni, u stvari stvorili Rotara klub Slavonski Brod koji je odlučio da i on nastavi u stvari njegovati izvrsnost kao značajnu vrijednost za našu zajednicu. Ono što ja mogu obećati kao predsjednica da ćemo sigurno u našim nadolazećim akcijama se potruditi skupljati sredstva između ostaloga i za povećanje fonda nagrađivanja izvrsnosti. Iduće godine akcija će se provoditi punih 10 godina, a do sada je u potpore izvrsnim učenicima i studentima podijeljeno više od 200.000 kuna.